Vijest koju bi zaista trebali ozbiljno shvatiti. Otaj James upozorava da kršćani moraju pratiti znakove vremena i da se moraju probuditi. Dotaknuo se tako i Hrvata. Kršćani koji su zazivali Isusa sad zazivaju su Nažalost, mnogi su hršćani napustili svoju vjeru. Ili su razočarani sa ljudima unutar crkve, ili općenito su ljuti na gospodina, na Isusa našega, jer misle da on kriv za sve. Ali Boga ne snosi krivnja, jer Bog je dao slobodnu volju da mi radimo i živimo kako želimo na zemlji. Ali Bog unatoč našim grijesima nudi oproštenje, nudi mir, nudi ljubav. Stoga prihvatimo upravo to. To je srž poruke James Manjakala. Sramota je dakle da upravo kršćani krše moralne zakone. Vidimo dosta puta na primjer ateisti koji su bolji ljudi ili oni koji uopće ne idu u crkvu, a bolje se ponašaju od onih koji idu. Stoga zaista James manjakov govori da je to sramota i da mi kršćani bi prvi morali biti primjer pravih moralnih zakona, da ih se mi moramo držati i da zaista mi moramo živjeti našu vjeru. Također govori gospodin vratite se meni. Evo gospodin govori vratite se meni i ja ću se vratiti vama, naravno upravo kao u Bibliji, da ne bi itko pomislio da nešto tumačim od sebe. Vratimo se stoga gospodinu i pozivam na jednu veliku molitvu pozivamo da zaista molimo za cijeli svijet i za one koje volimo i ne volimo. Također od srca velika hvala svima vama na svakom lajku, like komentaru i svima vama koji ovo podijele dalje. Bitno nam je širiti ovu poruku jer želimo mir na svijetu, ne želimo sukobe i borbe. Želimo mir i ljubav, upravo ono što je pozvao James Manjaka u ovom videu. Također možemo reći da danas puno kršćana odlazi od gospodina Upravo jer gospodin sam rekao, propašće zbog neznanja. Stoga uzmimo Bibliju Novi Zavjet. Uzmimo poruke Međugorje na Google. Naprimjer, dnevnik svete Faustine Kovalske. Toliko je duhovnog i snažnog materijala. Mnogi govore da se Bog ne ukazuje ili da nitko nikad nije došao s neba svjedočiti. No to nije istina. Primjera je zaista na milijune, ali problem je naše tvrdo srce jer ne želi vjerovati ili ne želi barem promatrati i čitati o njihovim životima, kako bi došlo do očigledne spoznaje da Bog postoji. Ali postoji zlo koje nas odvlači, koji nam nudi samo zabavu i preko zabave želi maknuti od Boga. Koji želi prikazati Isusa kao nešto dosadno i naporno. Stoga, braćo i sestro, kada jednom naučimo ispravno moliti, zaista u srcu moliti, molitva će postati priroda poput disanja. Molimo i kada male stvari radimo, ali naravno bitne su i krunice oče naši zdrav Mario. Naravno pozivamo molite u skladu s vašim mogućnostima, jer bitno je moliti i raditi. Također kao što smo rekli, posljednjim vremenima u kojem se svijet nalazi su teška i opasna. Zato i jest otac James poziva na buđanje. Zaista možemo reći da se radi o jednom dobrom čovjeku, jednom dobrom karizmatiku, o jednoj dobroj duši koji mnogo puta zaziva gospodina za milosrđe i koji moli za čitav svijet. Molimo stoga toga im i mi zajedno da zaista nađemo Isusa Krista. Ovo su naravno bili vjerski savjeti, stoga molite se Duhu Svetom za vodstvo i sve vaše životne odluke. Boži Gospim, blagoslom želimo.